Dobro večer. Pratite Dnevnik Osječke televizije. Evo što izdvajamo. U bivšem hotelu Mursa otvoren prvi dio novog veteranskog centra u kojem su smješteni svi uredi koji skrbe za braniteljsku populaciju. Iako je godina na izmaku, građevinska operativa u gradu Osijeku još uvijek nije u potpunosti utihnula. S ciljem promoviranja volonterizma, Volonterski centar Osijek dodijelio 10 nagrada u 5 kategorija. U okviru jučerašnjeg prvog obilježavanja Dana obrane Osijeka u bivšem hotelu Mursa otvoren je prvi dio novog veteranskog centra. U prizemlje objekta preseljeni su s dosadašnjih raznih adresa svi uredi koji skrbe za braniteljsku populaciju. Program obilježavanja završen je simboličnim paljenjem vukovarskog svjetla. U jednom hodniku branitelji će od sada rješavati ono za što su donedavno morali obilaziti cijeli grad. Naime, u prizemlju objekta koji odlukom vlade pri godinu dana pripao Ministarstvu branitelja u svrhu ustroja veteranskog centra, smješteni su od sada Odjel za branitelje, Ureda državne uprave, Uredi županijskog centra za psihosocijalnu pomoć, Županijska koordinacija udruga branitelja i stradalnika te Uredi Ministarstva hrvatskih branitelja. Naši djelatnici u područnoj jedinici su radili u stvarno skučenom prostoru. Ovo je znači prva faza gdje smo uspjeli njima urediti da ne plaćamo normalno da ne rade u neadekvatnom prostoru, nego smo uredili ovaj dio tako da je naša područna jedinica smještena ovdje. Došli smo iz neuvjetnih prostorija, na Gornjodarskoj obali smo bili smješteni, a ovdje su novi prostori i daleko uvjetniji i bolji i omogućit će mojim službenicima lakši i brži rad. Ukoliko se mjeri ovdašnji branitelji obraćaju ovim službama, govori podatak kako je samo u ovoj godini kroz područnu jedinicu ministarstva prošlo više od 6000 branitelja, a kroz Centar za psihosocijalnu pomoć nešto više od njih 800. Nova adresa, stare usluge, ali sada stare usluge na jednom mjestu. Dakle, ranije smo bili svi raštrkani, sada na jednom mjestu. Useljenje službi nadležnih za braniteljsku populaciju prva je faza ustroja Osječkog veteranskog centra, koji će, rečeno je, biti najveći u Hrvatskoj. Ovo će biti najveći centar u Hrvatskoj, pa možda i šire. Dvije faze ostaju, znači prva faza je sad napravljena, druga faza će ići da bismo, kao što znate, ne znam koliko vam je poznato, naše udruge branitelja i stradalnika nalaze se u gradu Osijeku u poslovnim prostorima, a to je za održavanje, plaćanje struja, vode, ne znam to, to su skupe režije, pa ministarstvo izražilo, između ostalog, želi da udruge budu ovdje na jednom mjestu. Nakon preseljenja udruga, u trećoj će se fazi pristupiti obnovi cijelog objekta, okvirno za 2 godine. Gradonačelnik Osijeka potvrđuje, branitelji to zaslužuju. Na jednom mjestu sada mogu branitelji se družiti, mogu zajednički kreativno razmišljati, promišljati o onome što je bitno za tu braniteljsku populaciju. Mi na ovaj način vraćamo onima koji su zaslužili najviše u stvaranju Hrvatske. Podsjetimo kako se trenutno uz Osječki grade još 4 veteranska centra u Šibeniku, Sinju, Daruvaru i Petrinji. Nakon sudjelovanja u cjelodnevnom programu podređenom Danu obrane Osijeka, te unatoč činjenici da se u to vrijeme igrala i utakmica, mnogi su smatrali važnim ipak doći na priredbu Vukovarsko svjetlo. Središnji dio programa punog simbolike bila je svijeća donesena iz Vukovara na čijoj su vatri Osječani zapalili svoja svjetla. Jedna prekrasna priča, sva svjetlost dolazi iz Vukovara i mi imamo tu čast da je preuzmemo od naših Vukovaraca. Oni su to u svakom slučaju prednjačili u ratu, spašavali su Hrvatsku i najviše se za nju žrtvovali, a mi sada prenoseći ovo svjetlo prenosimo prave poruke da ono što je radio Vukovar, da svi zajedno trebamo raditi za Hrvatsku. To je jedan znak, u stvari govori u mraku koji smo proživjeli od tih dana. Prvi put obilježavamo u stvari dan obrane grada i ovo je nešto što smo mogli na brzinu upriličiti za takav dan. Tijekom priredbe prikazana su i 3 dokumentarna filma o Domovinskom ratu, a nastupili su i članovi KUD-a Ivan Kapistrana Damović iz Čepina. Iako je godina na izmaku, građevinska operativa u gradu Osijeku još uvijek nije u potpunosti utihnula. Ovog prijepodneva obišli smo radove na Donjogradskom groblju, gdje se izgradnjom temelja sjeverna strana groblja osigurava od klizanja tla. U zapadnom dijelu ulice Alojzija Stepinca pak dovršeni su radovi na saniranju nogostupa.
Originalni temelji Osječkog donjogradskog groblja na povišenijim dijelovima više nisu pružali sigurnost od klizanja tla, pa je grad još 2004. godine započeo s izgradnjom novih pojačanih temelja. Radovi su ponovno oživljeni lani, a ovih dana polako se bliže svome završetku. Radimo novih 44 metara zida. Potporni zid je vrlo bitan u ovom trenutku zato što je postojala mogućnost urušavanja groblja u krugu Ojane. Vrijednost radova je 450.000 kuna, radove je financija grad Osijek iz proračuna i time ćemo riješiti taj problem koji nas tišti već više godina. U tijeku su radovi i na samome groblju gdje se dovršava staza dužine 120 metara uz postavljanje novog vodovodnog priključka. No već sada su u planu i neki budući zahvati. Radi se o nekih 135.000 kuna. Od tih sredstava ćemo napraviti novu žičanu metalnu ogradu na sjevernom dijelu groblja i novi deponi za smeće. Time će znači, infrastruktura groblja Donji grad biti u potpunosti riješena i bit će na korištenju našim građanima. Ono što bi još htio naglasiti da je ove godine izvršena i prijava za energetsku obnovu zgrade na centralnom groblju, izgrađen je novi kolumbari i ružičnjak. Također na centralnom groblju završena je tenda koja je dugo bila očekivana od strane naših sugrađana na Aninom groblju i na Aninom groblju sljedeće godine planiramo isto tako izgradnju, odnosno rekonstrukciju jednog dijela zida. A u proračunu grada za iduću godinu već su osigurana sredstva i za izgradnju prvog osječkog krematorija. Planirana vrijednost je otprilike 2 miliona kuna, lokacija centralnog groblja. Radno je ovih dana bilo i u ulici koja dijeli gradske četvrti Gornji grad i Tvrđu. Na zapadnoj strani, ovoj koja pripada Gornjem gradu, obnovljen je nogostup u dužini 150 metara, a na radove je utrošeno 190.000 kuna iz prioritetnih sredstava gradske četvrti. Znate da je bio dosta derutan ovaj nogostup, a u ostalom jedna od kvaliteta življenja svih ljudi je da ne idemo po nogostupu koji je ruinan, loš i posebno i stariji ljudi, pa među te spadam i ja. Jel da? Povećanjem komunalne naknade, odnosno dodatnih sredstava koje ćemo ulagati u sljedećoj godini u održavanje same komunalne infrastrukture, da riješimo i probleme i drugih nogostupa koji su uvjetno rečeno kritični u gradu Osijeku, a to su u Adamovićevoj školskoj ulici, Preradovićevom šetalištu i Jegerovoj ulici. A ovdje u Stepinčevoj ozbiljno se razmišlja o osiguravanju novih parkirnih mjesta i to na zahtjev stanara. Parkiralište su u dosta lošem stanju. Mi preslagujemo kocke u nekakvom redovitom režimu, pa tako smo djelomično to napravili ovdje gdje je bilo najkritičnije. Međutim, uvijek je ona nekakva ljudska dvojba da li ukloniti drvo da bi bilo više mjesta za nas, za naše potrebe, za naše automobile i tu uvijek nastojimo prije svega slušati struku i Unikom i službe Unikoma i službe grada, uključiti javnost u tu raspravu. Ali rasprave nema oko pješačkog mosta koji je u vrlo lošem stanju, pa je gotovo sve spremno za sveobuhvatan posao sanacije. Iako je 2018. na izmaku, nema predaha za građevinsku operativu u gradu Osijeku. Rekonstrukcija i proširenje biciklističke staze Osijek-Tenja započet će na proljeće 2019. godine, najavila je zamjenica gradonačelnika Žana Gamoš. Riječ je o investiciji od 2,5 milijuna kuna koja je dio sveobuhvatnijeg EU programa integriranih teritorijalnih ulaganja. Nakon što se kao žiteljica ovog najvećeg prigradskog naselja simbolično biciklom dovezla od Osijeka do Tenje postojećom 12 godina starom i već ozbiljno devastiranom biciklističkom stazom, zamjenica gradonačelnika najavila je projekt njene obnove i proširenja koje je pred realizacijom. Grad Osijek planira kompletnu rekonstrukciju biciklističke staze na relaciji Tenja-Osijek u dužini 2000 metara sa ciljem dugotrajnijeg poboljšanja postojeće infrastrukture biciklističke staze kao i poboljšanje mjera sigurnosti u smislu prometne signalizacije. Projektna je dokumentacija zaokružena, a izdavanje građevinske dozvole u tijeku, što znači da će radovi ubrzo i početi. Riječ je o projektu grada Osijeka biciklističke staze urbane aglomeracije Osijek koji će se financirati iz integriranih teritorijalnih ulaganja. Vrijednost ovog projekta je dakle biciklistička staza Tenja Osijek 2,5 milijuna kuna. Biciklistička staza Osijek-Tenja bit će dakle proširena na 2 metra i pritom opremljena pripadajućom sigurnosnom prometnom signalizacijom. U sljedećoj se fazi planira njeno produženje kroz cijelo naselje Tenja.
U sklopu programa ITU, integrirana teritorijalna ulaganja, kao dijelu aktualnog i sveobuhvatnog EU projekta Urbane aglomeracije Osijek, planirana je još izgradnja i opremanje biciklističke staze Osijek Bilje, za što će se iz EU fondova povući dodatna 2,5 milijuna kuna. HDZ je sinoć obilježio 29. obljetnicu osnutka u Osijeku. Na skupu koji je ujedno bio i predizborni skup u susret izborima za mjesnu samoupravu, istaknuto je kako su nedjeljni izbori za osječki HDZ od velike važnosti. Naime, oni će pokazati smjer u kojem stranka u Osijeku ide, a to je rečeno je po gradonačelnički mandat 2021. Sinoćnje svečanosti obilježavanja 29. godišnjice osnutka HDZ-a u Osijeku nazočio je i glavni tajnik stranke te potpredsjednik Hrvatskog sabora Gordan Jandroković. Došao sam dati potporu našim kandidatkinjama i kandidatima na izborima za gradske četvrti i mjesne odbore u gradu Osijeku. Očekujemo izvrstan pobjednički rezultat. HDZ je nakon dugih godina u gradu Osijeku konačno kompaktan, snažan. Mi smo pobijedili na izborima za Osječko-baranjsku županiju. Ovdje je s nama i župan Anušić koji je ostvario sjajan rezultat, odlično vodi županiju. Tako da vjerujem da će ovi izbori u stvari pokazati snagu Hrvatske demokratske zajednice. Očekujem da ćemo biti najjači i očekujem da će ti izbori biti uvod u buduće pobjede HDZ-a u gradu Osijeku. Istaknuto je kako je ovdašnji HDZ sada fokusiran na predstojeće takozvane četvrtske izbore koji su za ovu stranku od velike važnosti. Za HDZ u Osijeku su izbori broj jedan kategorije važnosti. Zašto? Zato što smo prije godinu i pol dana, nakon dugo godina, 12 punih godina, uspjeli ostvariti rezultat i uspjeli smo pobijediti i uspjeli smo preuzeti odgovornost za vođenje Osječko-baranjske županije. A isto to namjeravaju napraviti i na razini Osijeka na idućim izborima. Još 2,5 godine nas dijeli do idućih lokalnih izbora. U ovom trenutku HDZ ostvario najbolji rezultat na prošlim izborima za gradsko vijeće, za gradonačelnika grada Osijeka. Nismo uspjeli dobiti gradonačelnicu, ali 2021. godine počinjemo pripremati se upravo za tu ulogu. Zato su ovi izbori nevjerojatno bitni, jer će pokazati tendenciju, pokazat će smjer u kojem HDZ ide i pokazat će snagu Hrvatske demokratske zajednice ovdje u Osijeku. U prostoru Županije Osječko-baranjske ovoga su se prije podneva sastali predstavnici mješovite radne skupine u području zaštite i spašavanja. Nastala je zbog eventualnog zajedničkog djelovanja u kriznim situacijama s Mađarskom županijom Baranja. U pregledu aktualnosti donosimo i novosti vezane uz željeznički promet. Još 2005. godine s radom je započela mješovita radna skupina u području zaštite i spašavanja, a u koju su uključene stručne osobe iz Osječko-baranjske županije i Mađarske županije Baranja, predstavnici hitnih službi, civilne zaštite, zdravstva, vatrogastva. S obje strane granice u prethodnim su se godinama već iskazali zajedničkim postupanjem u nekoliko kriznih situacija. U dosadašnjem djelovanju mješovita skupina riješila je već nekoliko zajedničkih problema poput krize s ilegalnim migracijama, poplava koje je prouzročila rijeka Drava, kao i nekoliko epidemija. Mješovita skupina radi i na pripremi zajedničkih projekata, a nekoliko njih već je realizirano poput nedavnog razminiranja na području Osječko-baranjske županije. Tu su i zajedničke vježbe poput obučavanja ronilačkih spasilačkih ekipa. Želim zahvaliti i ovim ljudima koji su puno pomogli Hrvatskoj za vrijeme Domovinskog rata, Županiji Baranja u Republici Mađarskoj, koja je primila mnoge izbjeglice odavde iz Hrvatske, na taj način evo pomogla Republici Hrvatskoj. Vlakom na advent u Osijeku s 40% popusta i više. Naziv je akcije koju su organizirale Turistička zajednica grada Osijeka i tvrtka Hrvatske željeznice Putnički prijevoz. Ovom akcijom svim putnicima udaljenim od Osijeka 25 i više kilometara omogućuje se kupnja karte za vlak po iznimno dobroj cijeni. Ali ne samo to. Tom kartom koja u tom slučaju vrijedi kao voucher, putnici mogu ostvariti u osječkim hotelima, pansionima, hostelima i apartmanima još dodatnih minimalno 20% popusta. Dakle, samo trebaju pokazati tu svoju prijevoznu kartu, a prije toga ju ovjeriti u uredima Turističke zajednice grada Osijeka, odnosno preuzeti potvrdu o ostvarenom putovanju tijekom adventa ovdje na željezničkom kolodvoru. Jer se nadam da ćemo time još dodatno pospješiti i onako relativno
dobre turističke pokazatelje i rezultate koje imamo 2018. godine po pitanju dolazaka i noćenja putnika, a ovom akcijom da će se taj broj još više popraviti. Konkretno, prošle godine smo imali rekordnu godinu od 103 tisuće noćenja. U gradu Osijeku tu brojku smo dosegli ovaj puta u 11. mjesecu, znači da će spomenuti prosinac biti svakako još plus, odnosno bolji turistički pokazatelji. Ovom prigodom nazočni su građane podsjetili i na novu liniju koja spaja Osijek i Pečuh. Imamo 4 para vlakova, kako mi to znamo reći, 4 polaska iz Osijeka i 4 polaska iz Pečuha sa presjedanjem u Belom Manastiru. Isto tako u Pečuhu se može ostvariti veza za Budimpeštu. Na ova tri znači polaska iz Pečuha i dolaska postoji veza za grad Budimpeštu. Tako ko voli putovanje željeznicom, ja mislim da će to biti zadovoljstvo ponovo putovati vlakom. Pod naslovom Učini nevidljivo vidljivim, volonterski centar Osijek u povodu Međunarodnog dana volontera već 13. godinu dodjeljuje godišnje volonterske nagrade. Ove godine bilo je 10 nagrada u 5 kategorija. Volonterski angažman pojedinaca, primjeri dobre prakse uključivanja volontera, volontiranje u obrazovanju i doprinos poslovnog sektora razvoju volonterstva. Volonterski centar Osijek od 2006. godine dodjeljuje godišnje volonterske nagrade s ciljem afirmacije volonterstva kao poželjne društvene vrijednosti kroz vrednovanje doprinosa pojedinaca i organizacija koje djeluju za opće dobro. Ujedinjeni narodi ponovo objavili svjetsko izvješće o stanju volonterstva i snažno apeliraju na lokalne zajednice i vlade da podrže volontiranje i volontere, jer svi dokazi upućuju na to da su one zajednice koje imaju i ulažu svoje volontere puno otpornije na sve izazove koje nas mogu snaći. Od kriza, prirodnih, socijalnih, ekonomskih itd. U kategoriji primjeri dobre prakse uključivanja volontera našao se i izviđački klub Javor Osijek. Udruga promiče izviđaštvo kao i volontiranje kroz sudjelovanje u zaštiti okoline i razvijanju ljubavi prema prirodi. Izviđački klub Javor je dobitnik za promicanje volontarizma i organiziranje volontarizma u gradu Osijeku. Dobitnik Izviđački klub Javor inače djeluje punih 17 godina, ali mi smo nasljednici bivšeg grada Bratstvo i jedinstvo, koji je punih 40 godina radio na dobrobit naše djece i mladih u gradu Osijeku. Znači, ja se osobno volontarizmom bavim preko 40 godina. U kategoriji volonterski angažman pojedinaca nagradu je dobio i Mladen Gužvić. On u udruzi gluhoslijepih osoba grada Osijeka i Osječko-baranjske županije svoj predani rad promiče kroz poučavanje gluhoslijepih osoba o radu na računalu. Ja se bavim informatikom za sebe, znači pomažem ljudima koji ne znaju ništa ako rade na računaru sa govornim programima. Znači rad slijepih ljudi na računaru pomoću govorne jedinice na kompjuteru. U proteklih 12 godina Volonterski centar Osijek dodijelio je 108 nagrada pojedincima i organizacijama kako bi promicali volonterstvo. Langošice, kobasice, čvarci, mirisi ovih autohtonih slavonskih delicija širili su se tijekom prije podneva po glavnoj osječkoj tržnici na Gajevom trgu. Naime, tržnica obilježava 66 godina postojanja. Iako je doživjela godine kada je vrijeme za mirovinu, na tržnici nikad živahnije. Između ostaloga i zahvaljujući novim sadržajima kojima se trude obogatiti ponudu. Dolaskom velikih trgovačkih lanaca u naš grad, Osječka tržnica doživjela je jedna od najtežih godina u svojoj 66 godina dugoj povijesti. No uspjeli su se othrvati konkurenciji te vratiti dio kupaca koji su zbog nižih cijena odlazili u trgovine. Na kraju ipak je prevagnula kvaliteta. U zadnje vrijeme naši sugrađani jako cijene ove naše certificirane proizvođače. Znači, mi imamo ove godine 71 certificiranog proizvođača. To znači da su to oni proizvođači koji su stvarno proizvali svoj proizvod na svojim njivama i da imamo od savjetodavne službe i od nas kao tržnice certifikat i fotografije da je to nije prekupljena hrana. Evo, takvih imamo 71. Najstarija je gospođa Šaravanja koja doživotno ima besplatno kod nas na tržnici štand. Uz certificirane proizvođače sve se više cijene i kupuju ekološki proizvodi, pa je i po tom pitanju napravljen pomak.
Četvrtkom od 17 do 19 sati ekološke proizvode prodajemo OPG-ovaca, ali iz cijele Hrvatske. To znači da teoretski vi možete naručiti na internetu da vam dođu baš neretvanske mandarine ekološke sa certifikatom i onda ih četvrtkom od 17 sati do 19 sati pokupite. Naravno, ne morate sve na internetu naručiti, možete doći, upoznati se s tim OPG-ovcima, pa onda idući tjedan naručiti online. Promocija i inovativnost postali su nužnost u novije vrijeme ako se želi dobro poslovati. Stoga na tržnici pripremaju još novosti kako bi privukli kupce. Cilj nam je da četvrtkom, inače jednom mjesecu četvrtkom, imamo proizvodnju određenih slavonskih delicija ovdje na tržnici i da oni budu ili podijeljeni ili prodavani po vrlo promotivnim cijenama. Ono što je nama drago da zapravo tržnica, bez obzira, kažu ljudi, teško je, teško se posluje, ali mi svaki dan iznajmljujemo prostore na tržnici i pokazuje se da ljudi jednostavno imaju jednu kulturu kupovanja kod nas. Poslovanje glavne i autotržnice je izvrsno. Problema još ima s Donjogradskom zbog samog koncepta koji nameće da se svakodnevno štandove uklanja i drugi dan ujutro postavlja, no i usprkos tome ona posluje na takozvanoj pozitivnoj nuli. U Retvali je situacija malo kompliciranija, no i tu se traži rješenje. Grad Osijek nam je omogućio da napravimo posebnu ponudu za one izlagače, one trgovce ili one prodavače svojih proizvoda koji nastupaju u Donjem gradu i na glavnoj tržnici, da će im gotovo besplatna biti Retvala. Želimo tu Retvalu malo više propagirati i da tamo privučemo i mesnice i ribarnice više i da sugrađani u Retvali imaju isti kvalitet usluge kao recimo sugrađani u Donjem gradu. 66. rođendan tržnice su proslavile na najbolji mogući način, promocijom i podjelom autohtonih slavonskih proizvoda kao što su langošice, kobasice i čvarci. Nogometaši Osijeka plasirali su se u polufinale Kupa Hrvatske nakon što su u gradskom vrtu zasluženo pobijedili momčad splitskog Hajduka rezultatom 2-1. Pred približno 3.500 gledatelja Osječani su se pod psihološkim teretom svježeg domaćeg prvenstvenog poraza od Rijeke ipak uspjeli u prvom poluvremenu igrom i agresivnošću nametnuti Splićanima. Domaći su svoju premoć okrunili pogocima Bočkaja u 26. i Hentija u 39. minuti nakon lijepih bočnih proboja i ubačaja Grgića i Bobana. Nakon što su domaći promašili 200% prigode, kazna je stigla na drugoj strani kada je Mađar Đirsko smanjio splitski zaostatak. Bijeloplavi su do kraja ipak uspjeli odoljeti svim gostujućim prijetnjama te zasluženo proslavili prolaz u polufinale nacionalnog kupa. Čestitam Osijeku na prolazu u polufinale. Nogomet se igra za golove. Mislim da smo ušli utakmicu dobro. Godine prvo povrijeme. Znamo šta je Osijek ovdje, da je vrlo goropadan, da ima svoje minute gdje on to pokušava praktički jednostavno se nametnuti i ugurati protivnika u svojih 16-20 metara. Nismo znali da će taj dio se sigurno događati. Mislim da smo još smo tek tjedan dana ovdje, znali smo da ne možemo baš sve iskontrolirati. I nažalost u tim njihovim refulama po 5 minuta ili 10 u prvom poluvremenu oni su zabili nam dva gola. Dobili smo tešku utakmicu koja nije trebala biti teška. Ne budem prebahat, bit ću iskren, mislim smo danas 2-0, da smo imali još 3 mrtvaca, trebali smo to riješiti malo ranije. Nažalost nismo i to je dio sazrijevanja, poslije toga Hajduk je zabio gol. Nisu imali neke šanse prevelike, ali uvijek je to panika poslije 2-0, 2-1, nije baš ugodno. Ako uvijek se bojiš nekog krumpira, ali sad da ne dođem poslije Rijeke, poslije ovog svega kako smo bili u psihološkom stanju, hvala Bogu da smo prošli, zapravo to je najbitnije. U polufinale su se još plasirali zagrebački Dinamo, Rijeka i zaprešički Inter, a susreti polufinala na rasporedu su u travnju 2019. 5. donosi djelomice sunčano vrijeme u unutrašnjosti, ujutro uz mjestimičnu maglu, popodne i prema kraju dana sa zapada se očekuje poras na oblake. Na kopnu će biti slabog, popodne mjestimice i umjerenog jugozapadnog vjetra. Malo će zatopliti, jutarnje temperature zraka kreteće se od minus 2 do 2 Celzijeva, a najviše dnevne na kopnu bit će između 8 i 12 stupnjeva. Bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na gledanju i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.